Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti jednu izvanrednu biljku koja ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Jedna od njih je sprečavanje nastanka same osteoporoze. Međutim, ovo je jedna od jednih divnih biljaka, specijalno žene koje imaju nevjerojatnu pomoć za zapravo poboljšavanje vašega zdravlja. Sve ćete danas saznati o emisiji, koje su zdravstvene blagodati ove biljke, odakle potječe, preporučene dnevne doze. Daću vam recept za čaj, čak ću vam dati specijalne nuspojave ove biljke koje morate itekako voditi računa. Danas sam preporučujem Angelicu sinensis ili kinesku Angeliku, također poznata kao Dong Quai ili ženski ginseng. Vrsta je biljke koja pripada obitelji Apiaceae. Ova skupina biljaka također uključuje peršin, mrkvu, celer i korijander. Dong Quai uspijeva na hladnijim temperaturama i obično se nalazi u planinskim područjima Kine, Japana i Koreje. Mnoga svojstva biljke Angelike koja promiče zdravlje potječu od prisutnosti kumarina, prirodnog spoja prisutnog u mnogim biljkama. Dong Quai korijen se često kuha u ukusni čaj, ima snažan gorak okus i sličan anis. Ovo je neka izvanredna biljka, ja vam o njoj pišem u mojoj drugoj knjizi koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Evo baš gledam na stranici 105, vam se nalazi Angelika. Evo je ovdje. U današnjoj emisiji ćemo upravo pričati o njoj i mislim da ćete jednostavno biti oduševljeni. Koje su zdravstvene blagodati kineske Angelike? Osteoporoza je stanje koje karakteriziraju slabe lomljive kosti, te povećava rizik od prijeloma kosti i invalidnosti. Jedna od glavnih uzroka je menopauza. U vrijeme u kojem se događa pad hormona estrogena, važnog za reguliranje i stvaranje kostiju i razgradnju koštanih stanica. Ovdje značajno može pomoći kineska Angelika, posebno što bitno utječe na kontrolu estrogena u vašem tijelu. Imamo jedna od onih najboljih biljaka na svijetu koja značajno poboljšava zdravlje žene. Osteoporoza je jedan ogroman problem, ne znam da li ste vi toga svjesni, specijalno žena nakon 50. godine. Osteoporoza je broj jedan uzrok invalidnosti u žena, što se danas jako malo zna. Upravo iz ove situacije, poremećaja funkcije hormona, vama kineska Angelika može pomoći. Međutim, ona ovdje apsolutno nestaje. Ova biljka povoljno djeluje na funkciju srca i krvnih žila, te sprečava nastanak krvnih ugrušaka, a samim time srčanog i moždanog udara. Prirodni lijek za sprečavanje dijabetesa. Jedna od zdravstvenih dobrobiti Dong Quai biljke je način na koji potiče plodnost. Posjeduje ferulinsku kiselinu koja je antioksidans i poboljšava kvalitetu sperme, te značajno potiče plodnost kod žena. Što više, vjeruje se da ova biljka djeluje i kao afrodizijak. Stoga je konzumiranje Dong Quai čaja tijekom dana odlična stvar za poticanje same plodnosti. Ono što vi vjerojatno ne znate, moji dragi gledatelji, neplodnost je u abnormalnom porastu u zadnjih 10 godina. Vi nećete vjerovati, zadnje studije pokazuju da skoro 30% mladih osoba i muškaraca i žena sa 20 do 30 godina ima problema i sa neplodnošću i sa seksualnom disfunkcijom. To je sve kriv, moji dragi gledatelji, ovaj izuzetno katastrofalan loš način života, gdje mi svaki dan u tijelo ubacujemo tisuće kemikalija, hranom i lijekovima i posljedica svega toga je abnormalno razvijanje velikog broja bolesti, a tako su naravno problemi i sa seksualnom disfunkcijom i neplodnošću. Ovdje vam kineska Angelika može pomoći. Dong Quai sadrži značajnu količinu esencijalnih nutrijenata te vitamine, kao što su biotin, folna kiselina i vitamin B12. Ove hranjive tvari su korisne za detoksikaciju krvi, uklanjaju prisutnost toksina i štetnih tvari u krvi. Dong Quai sadrži snažne antioksidativne spojeve i sprečava upale u tijelu. Poboljšava cirkulaciju i potiče zdravlje probavnog sustava. Sadrži željezo i prirodni lijek za anemiju uslijed nedostatka željeza. Daje vam više energije za svakodnevne aktivnosti. Redovito uzimanje Dong Quai biljke može pomoći u ublažavanju bolova izazvanim menstrualnim simptomima. Dong Quai djeluje kao prirodni antispazmotik i pomaže u ublažavanju grčeva i drugih simptoma menstrualnog ciklusa. Ono što je danas recimo bitno, vi koji me pratite zapravo iz cijeloga svijeta, sve ove biljke koje vam ja preporučujem utemeljene su u znanstvenim studijima i često se koriste stotinama, čak i neke tisućama godina, imaju zdravstvene blagodati. Sva ovu biljku možete danas bez problema kupiti u dućanima zdrave hrane, a zato se morate potruditi, jednostavno idete na internet i pronađete neki od preparata od Dong Quai. Specijalno ću vam danas preporučiti da kupite Dong Quai čaj. Jedna od zdravstvenih dobrobiti ove biljke je njezina sposobnost ublažavanja kašlja.
Recimo, biljni čaj može poboljšati zdravlje dišnog sustava, uklanjanjem prekomjerne sluzi i kontroliranjem napadaja kašlja. Uklanja anksioznost, stres te sprečava depresiju. Jača imunitet i potiče zdravlje kože, djeluje protiv psorijaze, ekcema i dermatitisa. Čir na želucu je zdravstveni problem koji pogađa desetke miliona ljudi diljem svijeta. Polisaharidi Angellicis sinensis imaju snažno protuupalno djelovanje, koje dokazano smanjuje rizik od nastanka čira na želucu, a istovremeno povećava proizvodnju sluzi i sprečava daljnje pogoršanje ove bolesti. Među znanstvenicima postoji veliki optimizam da će studije pokazati učinkovitost ove biljke za liječenje sindroma policističnih jajnika, uklanjanje aknije, endometrioze, bolesti štitnjače i ostali poremećaji vezani za poremećaj funkcije hormona. Da ovo prevedeno, moji dragi gledatelji, shvatite, ovo je jedna od divnih biljaka, specijalno žene i svi koji imate problema sa hormonalnim poteškoćama, ova biljka će vam biti od velike koristi. Za danas vam je bitno da zapamtite da je jedna od blagodati upravo sprečavanje osteoporoze. Moja osobna preporuka će vam biti, recimo svi vi koji ne znate, ja vam zadnjih 20 godina radim savjetovanje i konsultacije pacijentima, evo danas iz preko 200 zemalja svijeta. Ukoliko želite saznati kako se prirodno sigurno sprečava osteoporoza, hormonalne poteškoće, sindrom policističnih jajnika, nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona koje imate na ekranu, dogovorite termine mojih konsultacije i ja ću se osobno potruditi napraviti specijalan program prirodnog liječenja. Jer ovo što vam govorim svih ovih zadnjih 5 godina, naravno je jedan mali dio onoga što ja zapravo radim sa mojim pacijentima. Međutim, veliki broj naravno vas to neće napraviti, neće tražiti moje naravno savjetovanje i konsultacije, onda vam ovo u najmanju ruku preporučljivo da kupite nekakve kvalitetne dodatke prehrani ili čajeve na bazi ove biljke. Kako koristiti ovu biljku? Dong Quai je dostupan u obliku ekstrakta, kapsula ili čajeva. Ove oblici često pružaju koncentriranu dozu biljnih spojeva. Preporučene doze mogu varirati, pa je važno slijediti upute proizvođača. Ili se konzultirati sa kvalificiranim stručnjakom. Kod kupnje dodataka prehrani trebali biste potražiti renomiranu marku i kvalitetan proizvod. Preporučene dnevne doze su od 2 do 4 grama dnevno. Obično podijeljeno u 2 ili 3 doze, međutim uvijek je najbolje započeti sa manjom dozom i napredovati kako biste procijenili svoju toleranciju. Čaj od Dong Quai biljke. Običajno je koristiti 1 ili 2 šljičice suhog korijena na šalicu kipuće vode. Pustite da korijen kuha 15 do 20 minuta. Procijenite i pijte. U azijskoj kuhinji osušeni korijen biljke ponekad se koristi kao začin ili dodatak jelima, posebno u juhi i varinima. Međutim, ova upotreba nije tako česta u tradicionalnoj medicini, čak se može koristiti i kao oblok. I ovo su vam osobne informacije koje imate, rekao sam, čak i u mojim knjigama. Puno više informacija o nutricionizmu i prirodnim lijekovima imate naravno u mojim knjigama koje možete kupiti na mom internetskom dućanu zdrave hrane. I zapravo na mom web shopu, što je nevjerojatno bitno za reći. Ključ je da shvatite, ovi svi moji savjeti su naravno dobronamjerni, potpuno besplatni. Ja mislim da danas zapravo to sam potpuno siguran. Jedina sam osoba na svijetu koja se na ovaj način ovako bavi sa nutricionizmom i prirodnim lijekovima. Na mom kanalu danas imate skoro 5000 video zapisa vezanih za nutricionizam i prirodne lijekove. Je li ovo moja osobna struka? Međutim, kao i uvijek morate voditi računa da biljka ponekad može imati određene nuspojave. Nuspojave mjera opreza. Dong Quai sadrži kumarin, jedan od glavnih sastojaka lijekova za razređivanje krvi poput varfarina. Ako uzimate varfarin ili neki drugi razređivač krvi, uzimanje Dong Quaia može povećati rizik od krvarenja. Također biste trebali biti oprezni u kombiniranju Dong Quai i s drugim prirodnim razređivačima, kao što su đubir, ginko ili češnjak. Dong Quai zajedno sa tim spojevima može povećati rizik od krvarenja ili modrica. Za trudnice i žene koje planiraju zatrudjeti, uzimanje Dong Quai nije preporučljivo jer može povećati rizik od pobačaja. Također ga ne smije uzimati dojilje, žene koje konzumiraju oralne kontracepcijske pilule ili koriste hormonalnu nadomjesnu terapiju. Osim toga, neki ljudi mogu biti alergični ili osjetljivi na Dong Quai. Šta da vam kažem, moji dragi gledatelji? Ja vam danas, evo sad uskoro imam čak 48 godina,
desetljećima izučavam ovaj nutricionizam i prirodne lijekove, međutim, ovo je izuzetno teško uopće vama informacije ove doći do vas. Ja mislim nakon 5 godina potpuno sam svjestan. Nažalost, živimo u vremenima kad vi ovakve vrste informacija nikako ne smijete znati. I ovaj moj video zapis kojeg sam ja sad danas vama napravio, za roku 24 sata će potpunosti nestati sa interneta i vi ga realno više nikada u životu nećete pogledati, što je velika šteta. Ja vam kažem iz moje dobre volje. Zdrav način života i unošenje ciljanih prirodnih lijekova će vam omogućiti zdravlje, blagostanje, duboko u starost. Loš način života, jedanje ove hrane kontinuirano, uzimanje sintetskih lijekova sigurno će vam skratiti život, vi ćete bolesni desetljećima i nažalost je situacija takva kakva je. Rekao sam vam, ovo su moji dobronamjerni savjeti. Drago mi ako sam nekome pomogao. Za još više informacija vezano za sprečavanje osteoporoze, moram vas pogledati ovaj video zapis ovdje pored mene, mislim da će vam biti od velike koristi. Hvala još jednom, moji dragi gledatelji, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!